Izbori su raspisani za 74 općinska vijeća u Federaciji Bosne i Hercegovine, 57 skupština općina u Republici Srpskoj, 131 načelnika u Bosni i Hercegovini, 4 gradska vijeća u Federaciji, zatim 6 skupština gradova u Republici Srpskoj, 10 gradonačelnika u Bosni i Hercegovini i skupštinu Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. I koristim priliku da obavijestim javnost u Bosni i Hercegovini da je na današnjoj sjednici Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine jednoglasno donijela odluku o raspisivanju i održavanju lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini koji će se održati 2.10., znači 2. oktobra ove godine. Kad je Mostar u pitanju, prema svemu sudeći ni ove godine neće biti lokalnih izbora u gradu na Neretvi. Izbore za izbor vijećnika u Vijeće grada Mostara nismo mogli donijeti odluku o raspisivanju. Obzirom na odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine broj 9/9 od 26. novembra 2010. godine, zbog toga što su tim odlukama proglašene neustavnim odredbe izbornog zakona Bosne i Hercegovine koje se odnose na grad Mostar, s tim da smo u današnjoj odluci također konstatovali da će se izbori za izbor vijećnika u Vijeće grada Mostara biti raspisani kada se za to steknu zakonski uslovi. Mostarci ovom odlukom nisu iznenađeni. Njima odgovara ovako, da bude, njima je bolje tako, ne? Trebali bi se oni malo maknuti ako se budu izbori održali i tako dalje, ako se nešto promijeni nabolje. Mostar volim duboko, a necrtan je grad. Katastrofa. Normalno da nije to dobro, trebalo bi normalno da budu izbori koji svugdje. Koji vodi, ovaj, ne čudim se što se god desi, bilo da je dobro ili zlo, ono, mislim, politika je sve kriva. U prošlom tjednu na sjednici Zastupničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine našla su se 3 prijedloga izmjena zakona za Mostar, i to jedan SDP-a i DF-a, drugi SDA i SBB-a i treći HDZ-a Bosne i Hercegovine. Nijedan nije dobio potrebnu podršku. Prijedlozi su jako slični, a razlike su u broju i granicama izbornih područja, u čemu i jeste kvaka. Prijedlog HDZ-a je jedinstven grad Mostar s 5 izbornih jedinica, ali i smanjenjem minimalnih kvota na 3 i povećanjem maksimalnih kvota na 17 vijećnika od ukupno 35 u gradskom vijeću Mostara. Prijedlog SDA i SBB-a je da Mostar ostane jedinstven grad i da se 35 vijećnika bira iz 7 izbornih jedinica, uz zadržavanje maksimalne kvote od 15 predstavnika jednog naroda i minimalne od 4. Oni predlažu i izbor gradonačelnika i 2 dogradonačelnika u gradskom vijeću, ali s liste vijećnika koji su dobili najveći broj glasova od građana. Prijedlog SDP-a i DF-a, koji je zapravo prijedlog Centra za mir i multietničku suradnju, podrazumijeva 7 izbornih jedinica te izravan izbor gradonačelnika i 2 dogradonačelnika, te zadržavanje minimalnih i maksimalnih kvota o zastupljenosti naroda u gradskom vijeću Mostara. Iako su ovogodišnji lokalni izbori raspisani, neki smatraju da za Mostar još uvijek ima nade. Ako bi kojim slučajem, dakle po mom sudu, došlo do usaglašavanja, odnosno usvajanja izmjena izbornog zakona u dijelu koji se odnosi na grad Mostar, i ako to stupi na snagu, Središnje izborno povjerenstvo bi, mislim, imalo mogućnosti da određene rokove skrati koje su predviđeni za prijavu kandidata, odnosno prijavu stranaka i koalicija za izbore, tako da bi bilo eventualno moguće da se izbori za Mostar održe na isti dan kad i izbori u svim ostalim jedinicama lokalne samouprave, ili eventualno pomaknuti za neki vremenski period. Ali smatram da postoji određena mogućnost, a da kažem definitivno potreba, da Mostar zaista dobije izbore u ovome novom mandatnom razdoblju. Za održavanje lokalnih izbora bit će potrebno oko 8 milijuna konvertibilnih maraka. Izborne aktivnosti kreću od 7. svibnja, kada počinje rok za prijem ovjera političkih stranaka i neovisnih kandidata. Od 5. srpnja teče rok za prijavu koalicija, odnosno lista neovisnih kandidata. Razdoblje predavanja kandidacijskih listi je od 22. lipnja do 4. srpnja.